Cijenjeni slušatelji, srdačan i topao pozdrav i osobito poštovani slušatelji, puno Božih blagoslova. Preksutra su prekrasni građani neba prisutni u našem životu. To mi kažemo da je to svjetkovina svih svetih. A svjetkovina svih svetih ne znači ništa drugo nego to su ljudi koji su ušli u Bože kraljevstvo. To su ljudi, dakle, koji su, mi to kažemo, spašeni. Ali to su ljudi koji su vjerovali Isusu Kristu, pošli za njim. I to su ljudi, dakle, koji imaju jednu novu naciju. Ta se nacija zove crkva. I crkva postoji nebeska i zemaljska. To je zajedništvo. Oni gore koji su već kod kuće, dakle, tamo kamo mi tek idemo ovdje, putujemo svaki tren, oni koji su već kod kuće, oni su sigurni. Oni su živjeli ovdje, oni su ponosni što su ovdje bili hrabri, što su išli biti sveti. Ono što nama ovdje na zemlji manjka, poštovani slušatelji, a to je stalna pomisao kao da su sveci neki izvanredni ljudi. A tek svetac je normalan čovjek. Svi oni među nama koji misle da ne mogu biti sveti, nisu zdravi, ni duhovno, ni psihički, ni tjelesno. Oni nisu normalni. Jer biti svet, poštovani slušatelji, to ne znači biti bez grijeha. To ne znači biti bez slabosti. To ne znači biti bez, ne znam ja, to da budete uvijek samo dobri, samo česti, da činite čudesa. Ne! Isus je živio isto do 30. godine, da niko ništa nije znao tko je on i šta je, a bio je čak Bog. Osim toga, sveci su išli najviše na ispoved, to smo 100 puta rekli. Prema tome, to nisu ljudi bez grijeha, nego ljudi koji su osjetljivi i za grijeh i zato idu se uvijek oprati, ne dopuštaju da ih grijeh nadvada, da u grijehu žive, da legnu u krevet, a da nisu grijeh maknuli, da nisu, dakle, zube svoje duhovne oprali, noge oprali, ruke oprali i maštu oprali. Prema tome, biti svet znači znati se kajati, znati drugima reći opraštam ti. Biti svet znači biti zagledan u ono što dolazi. Ali prije svega, poštovani slušatelji, biti svet znači ljubiti Isusa iz Nazareta. Začuđen stajati pred Isusom iz Nazareta. Jednostavno mu se diviti. Jer Isusa smo stavili previše u razne kipove i slike i križeve. I onda smo ga stavili ne znam kuda sve ne i na sličice i gdje ne. I on je izgubio onaj svoj sjaj. Mi se umišljamo kao da je on neko božanstvo. I zaboravljamo da je on potpuni čovjek, nama u svemu jednak. I onda naravno kad ne prepoznamo Isusa i kad ne razumijemo da je on išao u smrt i da je on za tebe i za mene umro i da se on borio, da se on svađao sa farizejima, da se on još malo, rekao bi čovjek, tukao kad je ono istjerivao trgovce iz hrama, strašan bi je uzeo bič pa udarao po svemu i po njima. Takav je bio Isus i to Bog. I zašto se vi onda bojite? Ako nekad udarite po kravi, konju i ne znam ja, malo psa, udarite i mačku i slično i mislite sad ste napravili grijeh. Ili ako nekog čovjeka malo jezikom ošinete, dovoljno je da se pokajete, dovoljno da reknete žao mi je. I dovoljno je samo da vaša sržba ne traje cijelu noć, da ne zađe nad njom sunce, kaže Sveti Pavao. Drugim riječima, sveci su ljudi koji su postali prijatelji Isusa iz Nazareta. A da bi oni postali prijatelji Isusa iz Nazareta, oni su sa velikom hrabrošću, odvažnošću, marljivošću čitali i čitali evanđelja. Dakle, evanđelja baš. Ne cijeli Novi Zavjet, nego baš samo evanđelja. Zašto? Da bi upoznali osobu Isusa Krista. Jer ne spašava nas sve moguće zapovjedi koje imamo u Novom Zavjetu, pogotovo ne u Starom, nego Isus kao osoba. I kad se vi s Isusom kao osobom u dobrim odnosima, kad je on vaš prijatelj, ne možete izgubiti. Pa morate uvijek misliti da je Petru rekao odlazi Sotono. Kako je to mogao reći? A onda ga učinio papom. I da je desom razbojniku rekao bit ćeš danas u raju. Isus je pa kako razbojnika? I razbojnik postao svet. I zašto vi i ja ne bismo postali sveti? Zato je jako važno preksutra
tu svetkovinu svih svetih slaviti, ne kao nešto što moramo proslaviti, otpjevati, čestitati im, pa ih da moliti, pa ne znamo ni sami šta bi morali. Još manje bi smjeli ići taj dan na groblje. Ne. Onda pomišljam kako su svi sveti jadni na groblju. Kako su jadni umrli, kako su jadni patili. Kako je to strašno biti svet, a to je sve krivo. Pa zašto ne vidimo da su toliki ljudi bili sveta, da su sasvim normalno živjeli, jeli, pili, zarađivali svoj svakdašnji kruh, živjeli u obitelji, u samostanu ili u biskupskom dvoru ili u župnom dvoru. I zašto mi drugačije sve to gledamo? Slaviti svetkovinu svih svetih, poštovani slušatelji, znači prije svega gledati, pa ako je on mogao, mogu i ja. Ako je on došao u nebo, zašto ne bi ja? I shvatiti, pa jedan jedini je put da se dolazi u nebo, to je Isus. On kaže, ja sam put. Prema tome, nemojte se mučiti da biste bili dobri kršćani u tome da 100 stvari radite. I onda imate 100 dužnosti, 100 stvari, pa sve hoćete ispraviti. Nikad nećete doći do svetosti, ali ćete doći u čistilište, nikad u nebo. Idite, uzmite samo jedno najprije, a to je Isus. Čitajte o njemu, upoznajte ga, zavolite ga. Razgovarajte s njime, pitajte ga, ispričajte mu koju šalu, da osjetite kako je blizi, neposredan u vašem životu. Uzmite ga za prijatelja, recite mu da mu želite biti baš onako prijatelje, da želite živjeti onako kako je on govorio i kako je on živio, s jednom ljubavlju za svakog čovjeka. I recite mu da vam je on dragocjen, da je to divno što je postao sasvim običan čovjek. I što je prekrasno što se prepustio onim lopovima i razbojnicima koji su ga raspeli na križ. A onda uskrsno je pokazao njima šta vi nama možete. Oni koji su Isusovi, ništa vam nitko ne može. Da ne znam što vam učine. Bog će vas vratiti uvijek natrag na put koji je vaša sreća i vaš život. Isus je zapravo stvorio nebo i zemlju. Isus je uništio naše grijehe da ju možemo u nebo. Isus je postao najveći prijatelj čovjeka i čovječanstva. Isus nadahnjuje umjetnike. Isus otkriva znanstvenicima što će otkriti. Isus je ostao u crkvi u Euharistiji, to je njegovo tijelo, dakle njegova krv. Zamislite, tu je ostao opipljivo među nama. Isusa čuvamo u svetohraništu. Isus ima svoje tijelo koje se zove crkva, ti i ja smo njegovo tijelo, dakle nismo izvan njega. Poštovani slušatelji, kad prestanete gledati svece kao neke čudake, kao neke koji su otišli predaleko, a vi ostali ne znam gdje, da ćete postati sveti. Kad ih počnete gledati kao nešto sasvim normalno. I zato vas molim, pogledajte malo ljude oko sebe. Pogledajte naše branitelje. Sjetite se možda onih branitelja koji su tako slobodno išli umrijeti za slobodu nas koji smo ostali za njih. Za slobodu svoje djece, žene, oca, majke. Pa oni su mučenici. Oni su išli umrijeti za drugoga. Pa znate kolika to svetost i mučeništvo. Blago njima. Molite se njima da vas usliše i da vas zagovaraju. Molite se svojim pokojnicima koji su bili dobri vjernici, ma vidjet ćete kako će vam dati sve i sva. Molite se onima koji ste poznavali, dobrog si župnika imao možda, dobrog vjeroučitelja, dobrog čovjeka koji je bio pobožan i mudar u vašem kraju. Aj, kad je umro, molite se njemu, vidjet ćete da ćete dobiti. I da ćete tad osjetiti, pa gle, zapravo svaki čovjek koji je u nebu, on je svet. Sveci, dakle, nisu oni koji mi svaki dan u kalendaru zapažamo, nego to su oni koji su ljubili Isusa i koji su ljubili čovjeka i zato mu praštali, koji su živjeli za drugoga i koji su htjeli doći u nebo i zato su i došli. Ajmo ostati ovako za vrijeme ovog glazbene pauze, ajmo ostati u tišini i samo jedno gledati i samo si govoriti, ja hoću biti svet. Ili drugačije, ja jesam svet jer sam kršten i krizman i primio pričest. Isus je u meni, on je moja svetost. On je mene učinio djetetom Božim kao što je on sin Boži. I sam polako govorite, pa ja sam svet. Ja sam svet. I ja hoću biti svet. I onda se samo mirno još dok traje ta pauza okrenite Isusu, rec Isuse, zaista hoću biti svet. Dotakni me. I učini me takvim.